Da li je pohvalno otići na ruke ako, ako se čovjeku ako se otkrije neka teška bolest? Nema smetnji Da kažemo pohvalno, to možda je poteška riječ, ali nema smetnje ako čovjek, ako mu se eh, da dijagnoza da ima neku bolest, da ode kod nekoga kući ko rukju, da mu prouči rukju, jer velik broj tih bolešću ga mogu nastati kao plod šetansko džinskog djelovanja i insan sam sebi da uči rukju nema uz Allahovu pomoć u tome ništa loše jer rukja je liječenje Kur'anom a Kur'an liječi i tjelesna i fizička i psihička oboljenja tako da nema nikakve smetnje ako se znači ustanovi da insan ima određenu tjelesnu bolest da ode na rukju ili da sam sebi uči rukju da se liječi Kur'anom